Ičnoć iza nas obeležio je veliki konflikt između Marka Đedovića i Miljane Kulić. Nakon što se Kulićeva vratila na imanje, elite, odmah je počela s rafalnom paljbom ka Marku Đedoviću. Meni je tebe žao jer si nesrećan rekla je Miljana. I meni je žao tebe jer si bolesna. Još samo malo možeš da cirkuzaš ovde, još malo pa ide ludačka košulja. Sad će 15. novembar, odgovorio joj je Đedović. Podsećanja radi, tokom jedne od mnogobrojnih svađa koje je Miljana imala sa Jovanom Tomić Matorom, ovaj datum se takođe pomenuo, i to ga je spomenula Matorina, supruga. Jedva čekam da dođe 15. novembar, da ode šule zvezdica, daru, bolesnice bolesna vikala je Anita. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.